Sretan Uskrs svima, najveći kršćanski blagdan. Ovo je vrijeme kada u miru možemo svi skupa malo i propitkivati ono što radimo, propitkivati svoja postupanja, svoje odluke, nastojati sabrati misli i biti još bolji, bolji prema drugima, bolji prema onima koji su najpotrebniji solidarnosti, koji su najpotrebniji potpore. Drago mi je stoga da su ovdje danas na misi bili i prognanici iz Ukrajine, uglavnom majke sa svojom djecom, a to nam još jednom govori koliko je velika tragedija u ovom vremenu Uskrsa i zadnjih više od 50 dana snašla ukrajinski narod i zato mi je drago da Hrvatska i Hrvati još jednom pokazuju veliko srce i daju veliku potporu ukrajinskom narodu i onima koji su svoj dom privremeni našli ovim teškim okolnostima ovdje u Hrvatskoj. Hvala vam i svako dobro. Hvala. Sve ćemo govoriti u utorak, druga pitanja. Hvala vam.